Tritonovo blago naziv je vjerojatno najbogatije malakološke zbirke u Hrvatskoj, a nalazi se u Klakaru pored Slavonskog Broda. Iako zbirka ima preko 3000 izložaka, ime nosi baš po Tritonu. Tritonu, Caronia Tritonis, nazvana je ova izložba iz opravdanih razloga, jer to je puž, mislim da je najljepši u Jadranu, zaštićen je ovako i lijep i velik i u našoj prošlosti su ga koristili naši domaći stanovnici uz Jadran, da bi ga ne samo imali za ukras, nego ono vrijeme nije bilo truba, pa su se i s tim služili da bi jedne druge dozivali, ko zna kakvim vremenima i noćima i sve kako je bio život onda. A i onda se mogli nešto i staviti. Na svoj način je prikazan ovdje, doduše primjerak iz Vijetnama, pa naravno da je to zanimljiv svijet. Nakon člakonožica su najbrojniji u svijetu, ima i preko 120.000 vrsti i uvijek se nove otkrivaju, nove vrste. A među njima su najbrojniji puževi, zatim školjkaši, a onda su ove manje skupine, glavonošci, koponošci i mnogi ljušturaši. Ima ih 8 razreda, jedan je razred izumro, a evo, bogatstva mora i davnih krajeva možete i ovdje vidjeti, imate takozvanog živog fosila, koji ovdje prikaziva daleko povijest, kaže da nije mijenjao svoj oblik preko 500 milijuna godina. Imate ovdje doduše mali broj fosila, 50-60 milijuna godina. Pa možete vidjeti u lijepom stanju su, tako da čovjek ima što naučiti. Zato nije čudo što su se mnogi oduševili i za inspiraciju koristili od graditelja do različitih oblika umjetnosti, do onih koji su modni kreatori, do ne znam kakvi sve ljepota pjesnika, pisaca. Eto, vidite sami da ovaj dizajn i ova boja i sve ovo što možete naći uistinu ostavlja lijep dojam za ljudsko oko, za pogled, za ušu, za misao. Kad ste vi pokazali prvi interes za mikušćinu? Kao i mnogih. Kao djeca počnemo sakupljati, mi smo inače kolekcionari u sebi, svako na svoj način, svi volimo imati neke male uspomene i sakupljamo im svojih mislima, srcima, u svojim kuticama i tako. Pa onda u početima vidite nešto što vas fascinira, da li su to kamenčići, da li su školjkice, da li puži, da li nešto, ne znam, i tako to krene. U djetinjstvu smo to u prirodi, družili se više s prirodom, za razliku od današnje djece. A onda kasnije, to kad sam upoznao taj svijet prirode dublje, imao sam volju ga upoznati, a volio sam i plivati, i roniti, i sve što sam dublje išao, sve sam ljepše nalazio, sve dalje, sve bolje, i tako da sam ostao jednostavno zaljubljen u to. I moj hobi je upravo bio usmjeren u taj svijet, ne samo da bi se oduševio za taj miran, divan svijet, nego to je nešto što mi je, kad bi bilo i teško, onda odem u taj miran svijet, i vrati mi se puno toga divnoga, mir, opet smira je u sebi, a našem čovjeku suvremenom posebno mislim da treba svijet prirode, svijet koji je po sebi tajanstven, još uvijek i čaroban i ne bi smjeli se nikako udaljiti od te koljevke života, pripadamo njoj u svoj život. Koliko je trebalo godina da bi se sakupila ovolika zbirka i koliko truda? To, znate, ova zbirka jedna je skupljena u 15 godina, što sad vidite od mene, a to su mnogi ti sprati iz starih kolekcija, putem aukcija, putem poklona, putem darivanja ovog jednog oblika i zamjena koje smo činio, ali evo, uz veliki, treba puno napora, puno znanja morate imati, jer to su određena puno vrsti gradiranja, morate puno toga jako voljeti, a morate imati, moram priznati, i sredstva da to možete nabaviti, jer ima izuzetno vrijednih primjeraka. Koliko je interes za školjkama, koliki je u Hrvatskoj? Pa sad Hrvatska je mala zemlja i mislim da je ovo najmudrije da sad ode negdje gdje je turizam, ljudi koji vole vidjeti, koji putuju po svijetu. Ovdje je dosta statično, još uvijek je, kad je pitanje kultura, od slikarstva pa nadalje, mislim, nema previše interesa, to je posebno kad ste ovako sa strane u nekom malom mjestu.
Nemate ni kolekcija tu u Hrvatskoj, tu ne znam, 3-4 izložbe, ali kad vidite jednu Ameriku koja imate preko 20.000 kolekcionara koji se uistinu bave s tim registrirani i koji imaju silne izložbe i koji redovito to žive i jedno drugo mijenjaju i pokazuju, mi ovdje u Hrvatskoj to nemamo, mi smo siromašni. Ne znam, u Hrvatskoj nema ni jedna neka veća izložba da bi neko mogao reći da imamo mi nešto svjetsko. Ovo je sigurno najvrijednija izložba što se tiče i najraskošnija i ljepša nego ove ostale što mi u Hrvatskoj i čak i muzej u Makarskoj nije ni približno. Ovo su dvije najveće vrste školjkaša. Ovo koje vidite, ovo je teška oko 200 kila, 3 dacna gigas i ona je nađena 1952. Tih godina je i dovežena u Englesku, zatim u Španjolsku, a evo ove godine je i završila u ovoj izložbi. Također, ovdje vidite drugu vrstu koja je iz iste su obitelji, tridacna de rasa, ona je izuzetno vrijedna i vrhunske kvalitete, maksimalna neka veličina, znači 60 cm i 30 kila teška i ona je nađena 1975. da bi 1982. završila u Francuskoj, a onda tih godina u Španjolskoj, pa sada ove godine. Što se tiče tih školjaka, one su inače žive u simbiozi sa algama, a hrane se dakle uz pomoć alge da im stanište, a alge njima hranu. Zato žive u malim dubinama od 2 do 20 metara. Inače su hermafrodit, što znači da proizvode muške, ženske spolne stanice. A samo u jednoj sezoni preko 100 milijuna stanica spolni izbaci. Do toga da recimo ova tridacna gigas koju vidite, takozvana div školjka koja naraste ovih lijepih veličina, preko metar veličine dužine i koja je, kažem, i preko 200 kila. Ona, ova konkretno je rasta negdje između 220 i 270 godina života dok je nađena bila. Je li to najveća školjka koja se može u svijetu naći? Postoje li neke vrste koje mogu narasti i veće? Ovo su dvije najveće vrste školjaka, školjkaše bi rečeno, jel? A većih vrsti nema. Jedino što možda ima u nekim muzejima većih primjeraka, jel? Iste vrste. Buško je Arvanus koji je najveća vrsta, se smatra živuća u svijetu, naraste negdje do 80 cm veličine. Uz njega još bi naveo još jako veliki puž, medijetis gotovo istih veličina. Dakle, i ovdje vidite najveće vrste što tiče puževa. Ovo je Pteroplaca gigantea, to je izuzetno vrijedan i lijep primjera kojeg možete vidjeti. Isto nađena 1960. godina, ali izgleda kao da je sad izvađen iz vode. Dosta je sve to sačuvano i dosta je to vrhunske kvalitete, lijepo održavano. A da bi to bilo, svakako mora se u adekvatnim prostorijama ovako održavati. Ne smije biti izloženo direktnom suncu. Vlaga je strašan problem koja, sreće, ovdje nema vlage. U tom smislu, kao što je muzej u Makarskoj, vlaga uništava, bakterije se množe i tako s vremenom onda se, nažalost, propadne to. I prašina koja se mora također isto održavati. Zato bi bilo dobro da ima neko ko će to samo to učiniti i raditi, jer to je puno obveza, puno posla i želio bi da to neko drugi sad preuzme. Jedno od najvrednijih puževa, ono takozvani rumpi, kojeg možete vidjeti iz Tajvana. Ljepota, dizajn, simetrija, fantastično, i boja i sve kako doknete sačuvan. Lijepo, zanimljivo vidjeti i malo bisernice. Često su privlačni upravo zbog ovih bisera i ukrasa koje mnogi vole imati, posebno dame oko svog vrata ili na prstenu. A priča o biserima i kako nastaju, iz bola i tako dalje, pa do toga kakve sve oblika imamo i boja, bilo bi zanimljivo malo o tom više
nekom drugom prilikom. Jedna predivna školjka iz svijeta pektena, znači češelje, znači u prijevodu sa Galapagosa, doduše ona je očišćena ovako, ali je predivno i boja, originalno, sve ništa nije lakirano. Tražena je u svijetu, upravo zbog svog takvog dizajna, ljepote, oblika. Možete vidjeti da postoje svadi izuzetci kao školjkaši bivalvije, znači imamo lijevu i desnu poluku kao što dole, vidite, recimo školjkaš zove ga Šanđelova krila, malo liči na njega, ali evo neke vrste školjkaša koji imaju oblik sasvim drugčiji od uobičajenog, znači lijepog dizajna, evo, sa dalekih svjetova zapada, sa Bahama recimo, inače jako ukusan i kvalitetan i za jelo, ali je posebno lijep za ukras ili ovi oblici dole koje možete vidjeti iz svijeta strombida. Jedan vrijedan primjerak, zato se zove Golijat, što je ogroman i jako je težak kad ga uzmete u ruku. Naravno, on kad je u vodi, lako se kreće, ali na našem kopnu ne bi se mogao kretati s tom težinom. A kakvi smo mi ljudi, ne bi ni prošao pored nas i ostao čitao, već bi istrebili. Što se tiče, evo, ima zanimljivost, recimo, ovo su vam puževi kolekcionari, takozvani kolekcionari, cenoforidi, koji se evo, skupljaju neke stare školjkice na sebe, puževe, sakrivaju se, evo vidite, ovaj se na koraljnom grebinu bio, pa male koralje po sebi polijepio. Onda vidite oblik, rekao bi čovjek da je ovo tokarski nekako izrađeno, ne znam koji način, rukom, ali šta on oblikuje i kako radi i što je evolucija vijekova napravila. Ovo je, recimo, pužić koji je nije tako davno otkriven, sa 650 metara nađen, a ovako ljepotu i sjajima. Imate neke ostatke u evoluciji, kao recimo ostao na ovom pužu, šeširić mu ostalo na tijelu, to, ili ovaj što je rijedak jako kristata, mnogi ne bi znali da je to puž, kad bi ga ovako vidjeli. I onda imate recimo među fazu ove puže, ova krenata, on živi u moru, ali i na kopnu. Kažu stručnjaci, znanstvenici, da to je jedna međufaza prelaza iz, dakle, mora u koju možemo danas pratiti i vidjeti. Imate recimo ove ljubičaste dženatine koje su plutajući puže koji po morima, oceanima, jel, ima ih rasprostranjeno u svijetu. Dakle, još bih rekao sad malo, evo i ova skupina, jedna skupina koja ima preko 1000 različitih vrsta glavonošaca. Nas ovdje najviše zanimaju njihove ljušture. Mnogi na glavonošci nemaju ljušture kao što su sipe, hobotnice, lignjuni i tako dalje. Ali evo, ostalo je pet vrsti, preživili su ledeno doba. Gore vidimo sliku kako izgledaju u moru. Da, one u moru ovako izgleda i oni su najbrži od svih mekušaca, pokretljivi su. Dakle, ovaj oblik, dakle, preživio ledeno doba preko 500 milijuna godina zbog fantastičnog svog oblika i unutarnjeg oblika koji ima komore, lijevu desnu polutku, pa plinom puni i može velike dubine doseći. Po njemu je napravljena i Nautilus podmornica. Oni smo evo, učili kako se ponašati pod vodom. To je teško govoriti o to. Morate poznavati vrstu, morate znati koliko je rijetka, koliko je potražnja u svijetu, koliko je lijepa, koliko je vam potrebna, ne znam, u momentu koji se traži danas, to se mijenja, uvijek se nešto novo otkriva, neke nove lokacije. Potom, ako pratite, imaju časopise koji o tom prezentiraju, koji pišu, imaju kuće koje se bave s tim, imaju brodovi koji to samo rade, ljudi koji žive od toga, od Filipina do Amerike, do svega Australije. Tako, morate jednostavno, danas imate internet, morate biti u tom svijetu i možete otići direktno na brod koji hoćete tamo, koji se prikazuje što nude, pogledati detalje, nevjerojatne slike dobiti, ne znam kako sve, koje kuta,
Tako nevjerojatno koliko danas, zahvaljujući ove tehnici koje čovjek može zlorabiti i loše koristiti u gluposti, u isto vrijeme, ako znate s tim, vaš svijet može biti tako blizu tu. Ja? To je, treba mudro samo koristiti. Naravno da raste, posebno što, evo, sad što ste vidjeli one velike školike, školikaše, tridasna svijeta, tridasna gigas i derasa, oni su zaštićeni, ne smiju se Europu uopće ni uvoziti. Igram slučaja, ona je bila u Europi pa sam mogao da uvesti. Ja. Tako, nestaju priroda, mnogi eksponati, lijepi mora, vidite i sami pratimo ta događanja. Zbog ljudskog ponašanja, lošeg odnosa prema prirodi, puno toga se jednostavno poremetilo i sad se to pomalo čovjeku vraća i sad ovi, evo, politika danas i ovo što ste vidjeli što se događa, pokušava sada naći odgovore, dati, zaustaviti naše srljanje. Nije zemlja, planeta bez dna, blago, ima svoje granice i treba znati koristiti. Ovo je recimo primjerak koje mnogi žele imati u svojoj kupaoni ili negdje, vidim kako nekim filmima kad gledam da stavljaju tako neka za ukras, vidite kako ima u sebi taj sedef divan, boje lijepe, to su turbani, a to su takozvani turbani, turbinidi. Ovo što vidite, operkulumi su koji oni imaju i na kraju stopala i kad se uvuku u svoju, kažemo, kućicu, onda se začepe s tim operkulumom. Vidite, recimo, ovo je jedan prekrasan Samartikus, to je sa Juga Amerike, taj divan primjerak. A ovdje, vidite, kod onih velikih koji imaju velik operkulum. U svijetu kod ponošaca koji ima jedno od najmnogobrojnijih vrsti, imamo zanimljivosti različite od raskoši boja, oblika, ljepota ovoga. Uglavnom njihov oblik konusni podsjeća da su konidi, znači konusni puževi, a ono što mnoge djecu i to zanima, kad im kažem da su među njima smrtno otrovni neki, posebno što i sam ronim, pa onda kad vidim, znam, ono ga ne smijem dirati, ne znam, one može te ubosti, ili ne znam, nema protuotrova kao ovaj Marmoreus, recimo, ili ono Geographicus, koji ispod karpun, koji ribicu pogodi, takav jak koktel otrova ima, da je u momentu i paralizira, onda proguta, a ovo, recimo, Marmoreus ima taj koktel otrova, što kažemo, u sebi, protiv kojeg nema, nažalost, ni lijeka, protiv otrova. Tako ste osuđeni na smrt, kako vas on u slučaju, igrom slučaja ga bi vas ubao. Jednak sam kažem, jedna kap otrova može ubiti 20 ljudi, znači gori od kobre. A puno toga je jestivo u biti. A Triton, znate sam da je Posejdon bio bog mora u grčkoj mitologiji, a njegov sin je bio Triton, pola čovjek, pola riba, i sad ona dječica gleda jedan film o Nemi i to sve, onda tamo se pojavljuje Triton sa ostima i tako. Evo, to je legenda, onda Triton uzao puža pa s tim trubio i digao valove mora. Evo. Taj puž je vjerojatno s tih određenih mitologije i svega povezan, pa tako je dobio ime, a evo, s igrom slučaja mi ga imamo u Jadranu i samo, nažalost, jako malim broju i ne možemo ga ni naći, živi u dubljim vodama, mislim dubljim, ne velikim dubinama, ali rijeko kada bi se približavao površini, tako da ga ne mogu ni uzeti oni koji bi ga tražili. Igram slučaja sam postao graditelj, obnovitelj u crkvama, nisam to nadao se, ali kad sam dolazio na te male župe u kojima nije bilo ni crkve, i onda sam pravio, gradio, pa evo, igram slučaja, ovo što vidite, to je tako, od biskupa pa do, evo, predsjednika sabora, do, ne znam, polako ide, imam nekoliko crkva, i kapela, i obnavljam sad orgulje zadnje što smo obnovili, koje su vrijedne u crkvi, to mi je drago. I osobno volim malo zasvirat, pa nekako mi to dušu hrani, lijepa glazba i ova priroda. To je nešto što ne bi volio nikada ostaviti. Želim cijeli život se sve više utapati u taj svijet
ljepota. Iako uživa u prirodi sela u kojem se trenutno nalazi, želja mu je živjeti na moru. Vjeruje da bi tamo među većom rijekom turista njegova zbirka dobila još veću vrijednost, zapaženost i cijenjenost nego što je ima u Klakaru.